Mi smo tvrtka STEMI i naša misija je zapravo odgojiti novu generaciju znanstvenika i inženjera koji će rješavati globalne probleme. Tih problema je puno i mi želimo dati svoj doprinos tome. Kako to radimo? Tako da nudimo programe za srednje škole iz tehnologija i znanja koje se koriste u industriji. Naime, ono što se događa, industrija se brže i brže doživljava svoje transformacije, a obrazovni sustav se teže i teže prati korak s time. I ono što zapravo mi radimo je uzimamo znanja iz industrije i spuštamo ih u obrazovni sustav. Tako da naš proizvod je zapravo su STEM programi za srednje škole. Radili smo program sa američkim partnerom i uspjeli smo 3 godine jedan studentski projekt dovući do škola u Americi i sada krećemo zapravo sa skaliranjem našeg poslovanja jer su učitelji i učenici zapravo oduševljeni u Americi sa našim proizvodima. Znači, kroz dosadašnje poslovanje došli smo do preko 150 škola u 5 država i recimo oko 5000 učenika. Ove godine smo započeli sa novim poslovnim modelom u Americi gdje zapravo prodamo cjelogodišnje licence školama na naš program i do sada smo u samo 2 mjeseca smo ovo ljeto prodali 16 licenci u Connecticutu i na Jamajci. Koji su budući planovi? Budući planovi zapravo sad zatvaramo rundu financiranja da skaliramo svoje poslovanje na tržištima u Europi i Americi. Znači, te financije ćemo iskoristiti za dovršavanje proizvoda za upotrebu u učionicama, razvoj novog proizvoda, građenje baze korisnika. Znači, želimo ući u nekih 10-tinjak škola u 9. mjesecu sljedeće godine i zapravo želimo izgraditi mrežu partnera koji će zapravo naš program i proizvod dovoditi do škole u svojim lokalnim sredinama. Da li je STEM područje jedino koje se fokusirate ili se planirate širiti na neka druga područja? Dakle, za sada naša tvrtka je fokusirana samo na STEM područje jer smatramo da je STEM zapravo baza modernih ekonomija. Projekcije govore da će 80% poslova budućnosti će imati neku vrstu STEM-a u sebi. STEM poslovi će biti najplaćeniji poslovi i projekcije su da će rasti dvostruko brže nego ostali poslovi, ali zapravo nas zabrinjava trend da s jedne strane imamo jako rapidan razvoj tehnologije, a s druge strane mladi, općenito ljudi se manje i manje znaju kako tehnologija funkcionira. I zato mi kažemo naš posao je mlade transformirati iz konzumenta tehnologije u stvaraoce. I želimo ih pripremiti za budućnost koja dolazi i da oni to znanje iz tehnologije koriste za rješavati globalne probleme.